Globalno istraživanje gospodarskog kriminala u kojem su sudjelovale vodeće hrvatske tvrtke pokazuje kako je većina njih doživjela neki oblik kršenja zakona. Pročelnik za financije u jednom slavonskom gradu dobio je e-mail poslan s domene koja nije službena domena grada, a u kojem stoji kako se od njega traži da izvrši hitnu uplatu na bankovni račun izvjesnog Johna Smitha. Pročelnik iz nekog razloga nije ni razmislio o neobičnom mailu i još neobičnijem zahtjevu, nego je s računa grada odmah prebacio 50.000 eura na račun naveden u e-mailu. Riječ je o događaju koji je dospio u javnost, a koji najbolje ilustrira PwC-evo istraživanje o gospodarskom kriminalu. Naime, istraživanje koje su proveli pokazuje kako je na globalnoj razini 49% organizacija doživjelo gospodarski kriminal u posljednje 2 godine, dok ih je u Hrvatskoj to isto doživjelo 53%. Hrvatski ispitanici navode da je više vanjskih počinitelja u odnosu na unutarnje, te da se većinom radi o kupcima, odnosno klijentima. S jedne strane, to može ukazivati na to da naše organizacije nedovoljno pažnje posvećuju odabiru svojih poslovnih partnera. U zapadnim kompanijama je uobičajeno da prije nego što ulaze u poslovne odnose, one provode takozvani corporate intelligence, znači provjeravaju poslovne partnere, njihov integritet, njihovu reputaciju prije nego što ulaze u bilo kakve poslovne odnose. I u pravilu se pokazalo da je provođenje takvih provjera pravovremeno puno isplativije od kasnijeg saniranja posljedica prijevare kad se one dogode. Kibernetički kriminal pogađa svaku treću organizaciju, a u Hrvatskoj je to najčešće zlonamjerni softver i krađa identiteta putem interneta. Gotovo polovica hrvatskih ispitanika navela je kako su im kibernetički napadi ozbiljno poremetili i prekinuli poslovne procese, jasno ukazujući na to koliko je opasna ova vrsta prijevare. Zanimljivo je da svaki treći ispitanik očekuje da će doživjeti kibernetički napad i ujedno vjeruje da će to biti vrsta kriminala koja će izazvati najveće poremećaje i negativne utjecaje. Unatoč tome, gotovo četvrtina hrvatskih organizacija nema ili nije upoznata s postojanjem programa kibernetičke sigurnosti za sprječavanje i za otkrivanje ovog kriminala u svojim organizacijama. Pa nekakve možda najbolje vrste zaštite su uspostava politika i procedura u organizacijama, s time da se mora osigurati da se te politike i procedure zaista onda i primjenjuju. To je bitno da organizacije imaju politike i procedure što se tiče etike i usklađenosti, a u okviru ovoga je bitno da imaju politike i procedure vezano baš uz same prijevare. Zatim je bitno da organizacije provode procjene rizika od prijevare. Bitno je da imaju interne kontrole i da osiguraju da te interne kontrole zaista jesu učinkovite. I konačno ono što možda objedinjuje sve prethodno navedeno, bitno je da imaju korporativnu kulturu ili organizacijsku kulturu koja potiče etičnost, koja potiče transparentnost, otvorenost, usklađenost. Tu je jako bitno da u stvari top management, da rukovodeći ljudi budu ti koji svojim ponašanjem promoviraju ovakvo etično ponašanje. Hrvatske tvrtke i ostale institucije najčešće ne posežu za alatima koji bi im mogli pomoći. Jedan od takvih alata je opća procjena rizika prijevara, a riječ je o ključnom preduvjetu za učinkovito sprječavanje i otkrivanje prevara. Jer ako organizacije same ne razmisle o tome koje su to specifične vrste prijevara koje se njima mogu dogoditi, onda teško da će išta učiniti da ih spriječe, a još manje će biti u prilici da ih pravovremeno otkriju. Tako da definitivno naše kompanije, naše organizacije bi trebale pojačati svoje napore u pitanju usklađenosti, uspostavljanju tih politika, etike, ali osigurati dovoljno resursa, kako i tehnoloških, tako i ljudskih, da te politike zaista budu i učinkovite.
Vratimo se na kraju ponovo na slučaj našeg brzopoteznog pročelnika. Sve bi se moglo riješiti da se samo poštovala procedura i da se držalo protokola. A često, kao što je to i ovdje slučaj, upravo se tih procedura ne drže oni koji imaju upravljačke, odnosno menadžerske pozicije.